Organizacioni odbor za održavanje godišnjica stradanja Bošnjaka opštine Zvornik. A ti je sačka. Može. Organizacioni odbor šehida i poraca poginulih boraca. Predstavnik u ime Vlade Federacije.
Organizacija demobilisanih boraca armije Bosne i Hercegovine. Pokret anti-Dayton. Potpredsjednik Republike Srpske i reda bošnjačkog naroda, gospodin Rami Sav. Tu smo da se sjetimo svih naših šehida, da se sjetimo svih onih koji su prošli kroz torture ovoga logora, da se sjetimo svih onih koji su branili ovu našu lijepu domovinu i ove naše podrinjske krajeve. Tu smo danas da kažemo da nećemo i da ne smijemo zaboraviti ono što se dešavalo u logoru Liplje, ali i na svim drugim stratištima Bošnjaka u Bosni i Hercegovini. Tu smo danas također da poručimo da smo uz porodice šehida, da smo uz one koji su preživjeli glogote logora, da smo uz sve one koji su branili našu lijepu domovinu. Tu smo danas da pošaljemo poruku svima da ćemo ustrajati i da ustrajavamo u traženju pravde, u kažnjavanju onih koji su činili zločine i koji su činili zlodjela. O tome šta se dešavalo i kako se dešavalo u logoru i oko logora Liplja, najbolje nam mogu reći oni koji su to preživjeli, koji su to osjetili na svojoj koži. Pa bih ja sada pozvao gospođu Mensuru Hasić, jednu od preživjelih logoraša, da nam se obrati. Assalamu alaikum, dragi moji prijatelji i logoraši. Ja sam Mensura Hasić, zajedno nosim bol i tugu s vama. Već 5. maja 1992. godine na ove prostore su došli srpski zločinci iz naših kuća, su nas pokupili kao piliće i držali su nas ovdje zarobljene u logoru. Ovdje je mnogo djevojaka i žena silovano. Mnogo civila je ubijena, a među njima i moj muž rahmetli Ali Hasić. Uzeli su nam novac, zlato, pa čak i auto koje je u to vrijeme vrijedilo 8.000 dolara. Zadnje riječi moga rahmetli muža su bile: Mensura, ako mene ubiju, a ti ostane živa, pripazi nam, molim te, djecu. Ja sam tada imala 23 godine. Čerka je imala 3 godine i 4 mjeseca, a sin samo 8 mjeseci. Godinama se nosim sa tugom i bolom, a djecu sam uspjela odgojiti i izvesti na pravi put. Nakon svega torture koju su prošle takozvana gospoda iz Banja Luke, su prošle godine pozvali mog sina da dođe na sud. Pri tome su mu rekli ako se ne pojavi da će morati platiti sudske troškove.
Znači, moj sin je trebao da plati njima što mu nisu oduzeli život. Pa zašto da, zašto ta gospoda nije pozvala mene da ja svjedočim, ja bih im mogla da kažem pravu istinu šta se ovdje desilo i šta sam ja lično doživjela. Ja lično ću da zastupam moju djecu pred bilo kim, ako treba i život ću da dam za njih. Ja sam ta koja bi voljela da se sretnem sa zločincima oči u oči, jer mnogi od njih danas šetaju slobodno, slobodni, ako treba ići ću i do Strasbura, jer me boli nepravda koja je učinila ljudima na ovom prostoru. Sve za vas, srdačno selam svima ovdje što ste okupili i moramo to podržati u svemu i što smo preživili i doživili. I želila bi što više da nas se iskupi koji smo bili u logoru ovdje i preživili na svojim tijelima i koji su izginuli i pobijeni ovdje. A to nama niko to ne uvažava. Tako od mene, draga gospodo i moji prijatelji i moji logoraši koji ste preživili svi sa mnom zajedno. Assalamu alaikum. Zahvaljujemo Mesuri koja je skupila snage da nam se obrati, a sada bih pozvao ispred udruženja demobilisanih boraca gospodina Huseina Ređića da nam se obrati. Dragi borci, draga rodbino, prijatelji i komšije, osjećam se vrlo sretnim i zadovoljnim što mi je organizator ovog skupa ukazao počast da se povodno 24. godišnjice oslobođenja Rogla u Liplju obratim ovom skupu. Iskreno selamim i pozdravljam sve danas ovdje prisutne, a naročito pozdravljam organizator ovog skupa, borce i boračko udruženje ovog kraja, koja se uvijek svojski svake godine potrudi i pobrine da se ovaj skup dogodi. Imamo veliku dužnost i obavezu prema našim poginulim herojima, učesnicima rata sa ovih prostora i da ih se uvijek sjeća. Da im zahvalimo na njihovom požrtvovanju, odbrani svoje porodice, svog kraja, kućnog praga od zlih ljudi. Poseban selam od mene lično ide šehidskim porodicama. A posebno majkama poginulih boraca. Njima je najteže. Rat je najgora stvar koja se može dogoditi ljudima. A rat širi smrt. Uništava imovinu. Pali kuće i ognjišta. Najgori od svega je to što rat čovjeku oduzima njegovu ljudskost. I zbog toga je rat najgora je pojava u ljudskoj zajednici. Dok vas do jučerašnjih dobrih komšija preko nišana tjera iz vaših kuća i vaših zavičaja, osjetite da vas taj komšija ne doživljava kao ljudsko biće. Pa i sam se u jednom momentu ne osjeća, pa i sam protjerani svi. Pa i taj čovjek što vas silom izgoni i svjesno ili nesvjesno gubi svoju ljudskost. Zato o tome treba govoriti i treba ga uvijek sjećati ovakvih dana iz prošlosti. To trebamo činiti zbog nas koji smo proživjeli i zbog djece kojima je ukradeno djetinjstvo. Treba to činiti i zbog onih koji nisu doživjeli kraj rata. I zbog novog početka moramo čuvati ratna stradanja od zaborava.
O ratu i ratnim zločinima treba pričati onome koji, onima koji rat nisu doživjeli i nemaju iskustva ni, ni bolni uspomena iz rata. Ali možda je sa druge strane za njih i bolje, oni su čisti i zdravi ljudi i u njihovim srcima ostaje više mjesta za ljubav i sredan život. Oni kao takvi mogu graditi bolju budućnost i svijet bez rata. Mi koji smo rat doživjeli, mi smo kojim smo u ratu doživjeli veliku patnju i bol, i doživjeli sve ono što nam ružno desilo, najradije se sjetimo dobrih ljudi u vremenu zla koji su nam pritekli u pomoć i sa kojima smo dijelili i dobro i zlo. Oslobađanje logora u Lipu je bio naš veliki podvig i pobjeda. I toga se danas, evo, pored ove žalosti osjećamo pobjedonosno. Međutim, sada je vrijeme da krenemo u borbu za bolji život i za našu djecu u miru. U toj borbi mora da pobjedi istina i pravda. Dragi moj narode, rat je najveća nesreća za čitavo čovječanstvo, u kojem htjeli mi to ili ne, svi učestvujemo. U ratu ljudi ubijaju jedan drugog čak i kada se ne poznaju, a vjerovatno i ne mrze se. Bošnjaci kao miroljubiv narod, koji nikada nisu nikoga oružano napali, morali su se braniti ili nestati sa ovih prostora. Nisu se nadali, nisu očekivali i nisu se pripremali za ratovanje i nisu imali, jer nisu imali namjeru protjerivati i ubijati drugog i drugačijeg. Zbog toga nam je Bog uz našu hrabrost pomogao nam da zločince i njegove pomagače pobjedimo u svim elementima ratovanja, ljudskosti, te da uz velike žrtve odbranimo zemlju iz koje nemamo gdje da idemo i da dođemo u ovoj napaćenoj zemlji do kakve takve slobode. Nismo dali agresorima da podijele države i tako smo stvorili uslove za novi početak života, rada i slobode za sve narode u ovoj prelepnoj zemlji. Zajednica narodna BiH je vjekovima bila uzor zajedničkog života drugim državama i narodima. I to svi u svijetu znaju. Mnogo puta je pokušano da se BiH osvoji ili podijeli i nikada to nije moglo uspjeti. Baš zbog te čvrste zajednice koja je padala na koljena, ali se uvijek stoički i hrabro ponovo dizala na zdrave noge. Poručujemo svima onima koji imaju zle namjene prema našoj Bosni, njenim sinovima, da nikada neće uspjeti ostvariti svoje namjere. Mi smo se od vekada znali braniti i odbraniti od svakog nasilnika i dušmanina, što smo to pokazali i dokazali u mnogim historijskim ratovima koji su redovno prolazili preko ovih teritorija. Zato svim srcem pozivam sve dobre ljude u našoj nam državi da sjednemo i pogledamo istini u oči, te da hrabro i dostojanstveno
pređemo preko svi nesporazuma među nama, te za našu djecu gradimo sretnu budućnost. Naša bogata i divna nam domovina svih naroda koji su odlučili da u njoj živi, svima nudi i daje sve uslove dobrog i prosperitetnog života. Iskoristimo to. Nema mira ni budućnosti dok svi reme uz reme ne ustanemo u odbrani istine i pravde. Pričajte našoj mladosti u tome i ne dozvolite da im se njihova čista duša i srce zatruju mržnjom i zlom. Živi, zdravi mi dugo bili u veselju, veseli i zadovoljni.